dakle, nismo prvi put surađivali, odnosno nije nam ovo prva suradnja ni sa kim od kolega koji su u ovoj produkciji, dakle i Svetozar Stečak je već radio kod nas u kazalištu, doduše i na tome sad već neko vrijeme, surađivali smo, Maestro Luger, kao što ste čuli, radio već na ovom projektu sa Rijekom. Drago mi je da sam dio ovog projekta konzorcija KHNK koji je omogućio suradnju između Osijeka i Splita i na taj način nam je omogućio da napravimo ovako složeni projekt. U radu sam se prije svega na neki način bazirao na glazbi profesora Bobića. Smatram da je kad se radi balet, glazba ona koja uvjetuje prije svega način i koreografiranja i režiranja. Zatim tu je i Andresenova bajka koju smo također htjeli što ljepše i bolje dočarati pokretom. Tako da sam se na neki način odlučio za jedan neoklasični pokret koji se provlači kroz čitavu predstavu, ali je kombiniran djelomice i sa stiliziranim etno pokretima, kao i sa nekim elementima suvremenog pokreta. Glazba je u svakom slučaju neoklasična u nekom širem smislu riječi. Ima folklornih elemenata, ima nešto zapravo i atonalitetnih elemenata. Ali ono što je ipak najvažnija karakteristika ovog dijela gospodina Bobića je taj jedan intimni pristup i njegov ulazak u svijet bajke koji se zapravo veoma lijepo čuje što od izbora melodija, što od izbora motiva, a onda konačno i u samom orkestracijskom postupku.